sastanka premijera i glavne državne odvjetnice, neko vama to nešto sporno? Pa jednostavno, nevjerojatno zvuči informacija da u trenutku kada predsjednik države javno kaže da članovi užeg kabineta predsjednika Vlade trebaju završiti u zatvoru zbog korupcije, da u tom istom trenutku se bez službene zabilješke nađu DORH, predstavnik glavni DORH-a, državna glavna odvjetnica, i predsjednik Vlade na sastanku bez ikakve službene zabilješke, bez da to javnost zna. Ja mogu samo komentirati da je vladajuća stranka doslovno napravila kazamat od Hrvatske, gdje bi neovisno tijelo kao što je DORH trebalo stvarno biti neovisno. A očito je i DORH i Ustavni sud i svi ostali, sve ostale neovisne institucije zapravo postale produžena ruka Vlade. To se može vidjeti po onome što se danas događa na HRT-u.